Ste vi dobili kakav poziv? Ne. Onda ne razumijem vaše pitanje. Jesu li vi ništa u Zagrebu napravili da nisu se pokazali? To je ratna kampanja ili kao što reče kolegica Previzna. Šta mislite da se ja Bedarska nešto napravim da ne pozvao novinare da to objavimo građanima da smo napravili? Je li u nedelju neko iz gradske uprave, iz Ureda za informiranje poslao vama poziv? Na Hrvatske gradske uprave. Kolega Krajinović, je li je ili? Ja mislim da nije, koliko se ja sjećam. Službeno, ja koliko znam da ovdje još uvijek funkcionira subordinacija i red rade i odgovornosti da se zna ko što radi. Da je vam došao poziv iz Ureda za informiranje na Hrvatske gradske zajednice, da ovdje ovi svi ljudi koji sjede bi bili sa mnom tamo. Ja nisam bio, sad bio. Ako ljudi rade svoj posao tamo, ljudi rade svoj posao, nek rade svoj posao, hvala Bogu. A što se tiče otvaranja fontana, reći samo jednu rečenicu. Na vrijeme ćete biti variti. Dobro. A da li ono otvaranje fontana kasnije već da ste vi osobno najavili da će biti otvoreni 16? Nisam ja ništa najavljivao. Ništa nisam najavljivao. Kažete mi gdje sam najavljivao. A do Božića ste najavljivao? Molim vas. Dobit ćete poziv. Inače za sreću ili nesreću kako to gleda, sve je u redu, sve je pod kontrolom, snijeg se utopio, staze su napravljene, cvijeće nisu mogli saditi, trava nije mogla nikam, tako će to biti na proljeće. Pa ćemo napraviti onda pravo otvorenje, a otvorit ćemo fontane na vrijeme i dobit ćete poziv. A kad će građani moći vidjeti fontane? Še ove godine vidjet će? Vidjet će. Čekajte poziv. Budite biti strpljivi. Uskoro. Da li kako će te fontane biti plaćene? Kako će te fontane biti plaćene, budući da je izplaćeno iz ovogodišnjeg proračuna, a nisam sigurno da su predviđene i ovim za iduće godine? Ne razumijem vaše pitanje.